Neko drugo. Sam u Novom Vinodolskom. Olja je u Novom Vinodolskom. Dakle, moj dragi prijatelj i kolega Oleg Butković svoj posao obavlja savjesno. Ono što je dio njegovog posla, kao i dio mog posla, je kontinuirano putovanje, obilazak Republike Hrvatske. Koliko znam, Oleg Butković, ministar Butković, kad god može prespava kod kuće, tamo ga čeka žena i dvoje krasne dječice i potpuno mi je jasno koja je njegova logika u tom maksimiranju vremena koje provodi ukoliko može. Ali po pitanju političke odgovornosti bili ministri trebali primjerom pokazati, prijaviti boravište tamo gdje im je zapravo radno mjesto? Dakle, pitanje političke odgovornosti kod kolege Butkovića uopće ne vidim kako bi se moglo postavljati. Kolega Butković sve svoje obveze obavlja širom Republike Hrvatske, dobar dio tih obveze je u gradu Zagrebu, upravo zbog toga ima pravo na korištenje državnog stana. Ja ne vidim gdje tu bilo kakav problem, zapravo ne. Za boravište sam pitao, ne za stan. Boravište, prebivalište, to su sad termini koji kao takvi meni su malo manje poznati, budući zapravo već godinama funkcioniraju na području grada Zagreba. Ulazite u pravne momente s kojima nisam vičan, a ne želim reći bilo kakvu krivu riječ. Vjerujem da ne razumijem svoje mišljenje.